temeljem pismenog zahtjeva kojeg je Dubrovačko-neretvanska županija uputila Uredu predsjednice i Vlade Republike Hrvatske, predstava elementarne čestice neće se izvoditi na ljetnim igrama. Bili smo iznenađeni što je taj odgovor bio u stvari da postoji sigurnosni rizik ukoliko postavimo predstavu. Tumačeći jedan takav dopis, zaključili smo da je predstavu nemoguće izvesti. Govorili mi o cenzuri ili ne, naprosto bi to značilo kršenje zakona Republike Hrvatske. Jučer smo dobili obavijest da je ta provjera pokazala da bi doista bilo loše postaviti tu predstavu, da bi doista to moglo narušiti međuljudske odnose, međuetničke i međureligijske odnose, i vlada je zapravo preporučila ljetnim igrama da skinu tu predstavu. Župan smatra kako se predstava sa ovakvom tematikom ne može dopustiti u Dubrovniku, gradu u kojem su uvijek postojali dobri međuetnički i međureligijski odnosi. Budući da naravno mi to ne možemo zabraniti, mi smo bili protiv usvajanja toga, ali smo isto tako, sam ja uputio zahtjev prema molbu, prema predsjednici države, a pogotovo prema predsjedniku vlade čija je to ovlast, da se provjeri koje su i etički, ali i sigurnosni aspekti postavljanja takve predstave. Razlog bio što je autor doista u najmanju ruku kontroverza i ima vrlo se negativno i pogrdno izražavao pripadnicima islamske vjeroispovijesti. Sporna predstava, kazala je Medo Bogdanović, nema nikakve veze s vjerskim osjećajima. Zato što predstava koju smo htjeli postaviti ne govori o muslimanima, odnosno o islamu, ona govori o ljubavi, a sam Uelbek se dovodi u kontekst takav, ali sam Uelbek nije ni planirano da dođe u Dubrovnik. Koje će dramsko djelo zamijeniti predstavu Elementarne čestice još nije poznato. Da li nekom novom premijerom ili nekim dramskim gostovanjem, ali evo to ćemo obavijestiti javnost kroz nekoliko dana. Još uvijek ništa ne znam. Pa još uvijek se ne zna, redatelj Ivica Buljan trenutno u Americi, dolazi sutra u Hrvatsku, u Zagreb, sjećemo svi zajedno i donijeti neku odluku. Nakon službene odluke Ministarstva unutarnjih poslova, ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara napominje kako je jedini ispravni postupak bio otkazati predstavu dok se još nisu potrošili novci javnih obveznika.